tak da, onak, shit, rekao, ali dobro. Ljude koji iz nekog razloga imaju potrebu analizirati tebe i tvoj način života. Kažem vam kako su ispali na kraju i kako ću ih u konačnici zapakirati. Djeca su došla doma, mir je završio. Snow is falling down, I've been longing for this Christmas. When everyone's around to share this holiday. Dobrodošli na još jedan vlog, Vasić! Mi smo danas još uvijek sami, još uvijek imamo jedan dan off, djeca su kod bake, tako da mi danas imamo u planu malo odmarati još i posvetiti se sebi, što znači da ćemo vjerojatno otići na ručak, negdje sjest i pojest u miru, bez znači da kuhamo i bez da nas nego zove mama, tata, mama, tata, mama, tata. Tako da ovoga, tek poslije podne idemo po djecu, do tada ću ja naravno se baciti na neku posvetu. Spremanje, jer onak, kak da ne pospremam, bar malo. Uglavnom, pospremati ću, moram se odširati, oprat kosu, vjerojatno obraditi neke fotke koje sam neki dan bila poslikala, ako ništa drugo moram ih razvrstati da vidim koje mi pašu, koje ne. Obaviti, znači, taj ručak, nadam se da ćemo stići i mislim da će danas opet biti dan za uživanje. Jučer smo krenuli gledati tu jednu dobru seriju i sad me kopa to što pitanje kad ćemo nastaviti gledati, ali toliko je dobra, zove se znači ta Money Heist, ovoga serija o toj velikoj kao pljački i baš mi se svidjela. S time da kad smo krenuli gledat smo zabrijali da ima 5 epizoda jer je pisalo kao 5 parts. I ovoga, onda kad smo došli do ono, 5. Epizode, onak završi i piše onak next episode. I onak, kak? I onda idemo gledati, onak, znači nema 5 epizoda, nego ima 5 sezona. Tako da, onak, shit, rekao, ali dobro, ne veze. Još bolje jer je serija zbilja, onak, brutalno dobra. Samo što je sad pitanje kad ćemo mi to sve pogledat. Ovoga, jer uz djecu to naravno bude nemoguća misija. Uglavnom, eto, veselim se današnjim danom. Danas sam inače planirala raditi do it yourself sapunčiće koje ću poklanjati nekome i nadam se da ću to uspjeti danas napraviti, da neću to odgoditi za neki ne znam koji drugi vlogmas ovoga, jer naravno ću to stići napraviti puno lakše sad sama nego uz djecu, ali vidjet ćemo. Korina voli raditi takve stvari i to nije zbilja komplicirano i to mogu djeca raditi, tako da možda to ostavim i za nju, ali vidjet ćemo kak će mi biti raspored kroz dan. Sad se idem definitivno prvo isuširati, malo srediti i naravno pospremati. Ostaje TV upaljeni, sad vidim tu nekakav film koji čak nema ni boje, pa se baš nečim razmišljam. Razmišljam se zapravo o tome kako se sve jako puno promijenilo i koliko se zapravo promijenilo i onda mi nikada neće biti jasno kad naiđeš na ljude koji iz nekog razloga imaju potrebu analizirati tebe i tvoj način života i sve što ti radiš u životu, pa ti kažu joj, ti se promijenila. Pa normalno sam se promijenila, sve živo se oko nas mijenja, cijelo vrijeme se cijeli svijet mijenja, život se mijenja, naše života se mijenjaju, normalno se ljudi mijenjaju. Po meni je osoba koja se mijenja daleko, neću reći bolja, ali naprednija možda nego onaj ko se apsolutno nikad ne mijenja, jer onaj ko se mijenja znači da radi nešto, znači da radi na sebi, znači da pokušava biti, ne znam, bolja verzija sebe, pokušava biti, ne znam, uspješniji u poslu, bolji roditelj, bolji prijatelj, bolji sin, kćer, kogod. Znači, meni je to neshvatljivo da ljudi promjenu doživljavaju kao nešto loše. I ja osobno smatram da promjena neki put može biti teža ili lakša. Ja definitivno jesam osoba kojoj neki put promjene pada teško. Ali opet s druge strane, za neke promjene, primjerice u načinu života, u razmišljanju i tako dalje, sam uvijek za i to će mi uvijek biti drago promijeniti način razmišljanja ako vidim da sam u nečemu krivo. Ali eto, jednostavno imala sam potrebu ono kad gledam taj film, znači koji pred ne znam 40, 50 ili koliko godina, znači kad je to već snimano, nije imao uopće boje, pa kad gledam ono današnje filmove koji imaju ono super specijalne efekte i svašta nešto, gledam koliko se zapravo samo znači u tom jednom aspektu puno toga promijenilo, kao i sve u ostalom u životu, a i dalje postoje ljudi koji će uporno, konstantno gledat na tu promjenu kao nešto loše, govorit će ti, ojoj, ti se promijenila u nekom lošem kontekstu, uspoređivat će konstantno život danas sa životom pred 20, 30, 50 godina, metode odgoja djece koje su danas prisutne i koje su prisutne pred 50 godina, ne znam, i u svemu. Znači, najgore mi je kad čujem primjerice ljude
ne znam, tipa kad ja kažem da hoću kupiti kvalitetnu autosjedalicu i da autosjedalicu koju ja primjerice sam eto sad zadnje kupila Vitu, znači ona je uvijek na listi top najsigurnijih sjedalica i prolaze ta testiranja itd. itd. Znači onda kad mi neko kaže joj, pred 20-30, ajde reći, pred 30 godina ste se svi vozili bez ikakvih sjedalica. Onak da, ali auti su bili ono 10 puta sporiji, ceste su bile nekvalitetnije, tako da se koje je imao možda malo bolji auto nije se mogao voziti 300 na sat po toj cesti i tako dalje. Tako da ono, to je danas ono neusporedivo i ne mogu shvatiti ljude koji jednostavno stalno imaju potrebu uspoređivati nešto sa prošlosti i stalno gledati na promjenu kao nešto loše. Promjene su dobre, promjene su poželjne. Promjena samo znači da se prilagođavaš svijetu koji se konstantno mijenja. Iz dana u dan se situacije u svijetu mijenjaju, ljudi se u svijetu mijenjaju, načini života, znači sve se mijenja. Tako da, eto, uglavnom sad ste dopili moj mali izljev ovoga mišljenja, ali jednostavno ono, sad tu mi je ostao TV upaljen, pa baš ono, gledam onak, Isuse Bože, znači ono, pred, ne znam, 40 godina nismo čak imali ni boju na televiziji, a danas gledamo filmove, znači ono, sa efektima koje uopće nemaš pojma kak bi ih napravio da ih ideš sam raditi. I krećem ja ipak raditi sama svoje sapunčiće da to lijepo fino riješim u miru. Raditi ću i ove godine sa gotovom sapunskom bazom, kao i prošle godine. U prošle godine isto imate na mom YouTube kanalu sapunčiće koje sam već radila. Još uvijek se ne usudim raditi svoju sapunsku bazu, jer izrada sapunskih baza podrazumijeva rad sa lužinama, što može biti, ukoliko ne baratite vješto i spretno, može biti čak i opasno. Uglavnom, odlučila sam se baš zbog toga na gotovu sapunsku bazu. Ovdje sam si uzela dvije boje mica praha, znači to je prirodna mineralna boja koju ću dodavati čisto da dobim takvu neku bojicu. Ja ću pomiješati ove dvije, ovo je neka rose gold varijanta, ovo je neka onako blago nježna boja, ne znam, breskve. Uglavnom, treba će mi jedan lončić u kojem ću utopiti sapunsku bazu, naravno na kupki da to što sporije ide, jedne kalupiće u koju ću izliti i ono što se još može dodati u sapune je neki dodatak koji će staviti ovaj feeling efekt. Ja ću dodati svoje zobene pahuljice, s time da ću ih još mrvicu usitniti u blenderu, čisto da bude što finija struktura, a opet kad će se prati ruke sa ovim sapunčićima, opet će biti taj peeling efekt koji je meni osobno jako drag. I naravno za miris ćemo koristiti eterična ulja koja ćemo kasnije dodati, tako da krenimo redom. Prije svega mi naravno treba tu sapunska baza. Ja ću staviti 320 grama, zamislila sam da mi svaki sapunčić ima nekakvih 80 grama cca, iako će imat možda čak i malo više, s obzirom da ću dodati još i zobene pahuljice. Ovaj mica prah vjerojatno neće puno ovoga dignuti gramažu, ali tu će biti negdje otprilike, pa ću sada dodati, znači, prvo tu ovu bazu koju ću nasjeckati na manje dijelove kako bi se ona što lakše ipak otopila. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. I eto ga, imam otprilike 320 grama ove baze, malo manje, ali dobro, nema veze, nije ovoga da mora biti u gram točno. I ono što ću sada napraviti je da ću staviti ovako na kupku, dakle tu sam stavila lončić u kojem podgrijavam vodu na lagano, ne smije ova voda dolje naravno preključati, i tu sam stavim ovaj lončić koji ću s vremena na vrijeme promiješati, međutim ovo će trebati sigurno jedno par desetak minuta proces dok se to tako na laganoj temperaturi ne otopi i pretvori u tekućinu. Kada se to dogodi, onda dodajemo dalje sastojke. A ja ću za to vrijeme pripremiti zobene pahuljice koje ću ubaciti kasnije, otprilike pa možda nekakvih ovako žlicu dvije zobenih, ne znači previše, ću ubaciti, s time da ću ih malo ovako, znači, još dodatno samljeti da bude što finija tekstura, ali opet će one ostaviti svoje.
just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Dakle, evo ga, one su sad i dalje tu, i dalje imaju svoju teksturu, možda je koja ljuskica ostala čak i ne samljevena, ali mi to uopće ne smeta, znači doslovno mi trebalo samo kratko da ih ovako mrvicu usitnim i to ću kasnije dodati u svoj sapunčić. Darling, it's time for your present, come over here, now it is time. Get out in the snow. I eto ga, kada se saponska baza skroz utopila da nema apsolutno niti jedne mrvice i to vam savjetujem da ako treba 100 puta ovako provjerite da ne bi negdje ostala mrvica jer će to na posljedku ono, ružno izgledati, neće imati svoju funkciju s obzirom da se neće umiješati u nju sastojci. Uglavnom, kad se to sve otopi, krećemo na dodavanje sastojaka. Ja ću za početak dodati boju, odnosno svoj mica prah, do one, ajmo reći, željene boje koju ja očekujem. Tako da nemam nekakvu određenu dozu koju ću dodati. Hang a wreath on your door. It's Christmas. Outside snow's glistening. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Evo, ja sam čak i sa ovom jednom bojom dobila svoju željenu boju i sada kada sam to dobro izmiješala, sada ću dodati eterična ulja i dodati ću u ovu smjesu 60 kapi eteričnih ulja i možda još koju kap ekstrakta vanilina. I tu također nemate nikakvu određenu količinu ulja koju trebate dodati zato što to opet određujete po tome koliko želite da jako miriši. Ja ću krenuti sa 60 kapi, znači na cijelu ovu količinu, pa ćemo vidjeti hoće li mi biti dovoljni intenzitet mirisa kojeg ja očekujem i kasnije ću vam pokazati zapravo koja ulja sam stavila i zašto. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire. Pa kada i taj korak dobro izmiješamo, dodajem na kraju zobene. It's Christmas. Some kind of love, my friend. Ovo također trebam dobro izmiješati da nema apsolutno nikakvih grudica. I dok sve ovo umješavate, savjetujem da ugasite vatru ispod svega ovog, ali da još uvijek ostane u ovoj vodi, da se sapun ne bi počeo svrnjavati. Ukoliko primijetite ovako pod žlicom da su se počele stvarati nekakve grudice ili nešto, savjetujem da skroz na lagano opet upalite ovu kupku da se ne bi stvrnuo prije reda. Uglavnom, kada se sve ovo završi, vrijeme je da presipamo to u kavopića. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Ono što odmah moram napomenuti je da lončić u kojem ste radili sapun svakako sad ne perete samo pod vodom u sudoperu, nego što više izbrišete sa papirnatim ubrusom, onda pustite kipuću vodu da curi, znači iz pipe, i onda znači ostavite da kipuća voda jedno vrijeme bude u lončiću, da se taj sapun lagano otapa i lagano odlazi u odvod, jer ako veću količinu sapuna izlijete u odvod, mogli bi se napraviti jako veliki problem. Uglavnom, moji sapunčići sada trebaju odmoriti da se stegnu na sobnoj temperaturi. Ne znam koliko će trebati, ali kad budu tvrdi su gotovi. Ja ću sad još samo malo počistiti ove kapljice koje sam tu negdje zamrljala i nema veze ako mi se ovako stvori malo ovog mica praha na površini, tim više jer će biti efektniji. Tako da, eto, sapunčići su skoro pa gotovi, pokažem vam kako su ispali na kraju i kako ću ih u konačnici zapakirati. I sada još za kraj da vam pokažem koja sam eterična ulja stavila da ovaj sapun savršeno, ali savršeno miriši, pogotovo onako nekako božično, jer sam išla na tu varijantu da napravim nekako onako blagdanski sapun, s obzirom da ću ga sad poklanjati. Stavila sam prije svega 20 kapi naranče. Naranču sam stavila jer je ona izvrsna za podizanje raspoloženja i nekako uvijek ide u ovom blagdanskom
godinskom ugođaju, jer ja mislim da svi doma imamo naranče na stolu u ovo doba godine, plus dosta često se nalaze i u kolačima i u slasticima povodom Božića. Tako da naranča je jedno izvrsno ulje koje uvijek možete staviti u tako nekakav pripravak, jer će jako podignuti miris. Sljedeće ulje koje sam stavila je kasija. Stavila sam 20 kapi također eteričnog ulja kasije. Kasija vam je zapravo vrsta cimeta i to je jedno od najboljih mogućih ulja koje možete staviti u difuzor u ovo doba godine ako nemate malu dječicu doma. Meni je sad primjerice u difuzoru dok Vita naravno nije doma. Uglavnom, kasija je vrsta cimeta, jako dobra je za podršku dišnim putevima, jako dobar izbor je pogotovo za sapune, zato što ima ta neka svojstva koja super čiste sve patogene koji dođu u kontakt i koji nam budu često na rukama. Tako da kasiju svakako želite, znači ona vam miriši jako slično cimetu, mislim, i neko ko recimo ne raspozna razliku, rekao bi to je cimet, tako da ovo jako fino miriši. Sljedeća stvar koju sam stavila, znači, je 10 kapi eteričnog ulja klinčića. Klinčić je jako također dobra podrška dišnim putevima, jako dobro njeguje kožu. Ja osobno klinčić koristim na više načina, stavila sam ga čak i u onaj božićni body butter kojeg imate također u jednom od mojih vlogmasa, ne znam točno više u kojem. I sljedeća stvar koju sam stavila je također 10 kapi eteričnog ulja cimeta. Cimet, mislim da svi znamo kako miriši, jako dobar je također i za dišne puteve i za imunitet i za svašta nešto što se nalazi u zraku sad i eventualno na rukama bilo kad. Uglavnom, na kraju sam dodala još jedno 5 kapi ekstrakta vanilije. Vanilija, znamo svi kako miriši, to nije eterično ulje nego baš ekstrakt, kao što sam rekla. Jako podiže miris, tako da sam samo zbog toga stavila, znači, svega nekih 5 kapi. I ono, znači, što sam rekla bilo na početku, koliko mi je ulja trebalo, znači ja sam stavila ukupno 60 kapi plus tih 5 vanilije i moram reći da miriši savršeno i da miriši sasvim dovoljno. Dakle, kao što sam rekla, 20 kapi naranče, 20 kapi ove kasije, 10 klinčića, 10 cimeta i onda još na kraju taj ekstraktić. I miris je nevjerojatno dobar, pravi onako božićni, cimetasti, znači savršeno kao nekakav prefini kolač. Tako da, svako preporučujem ovu kombinaciju. Meni je toliko dobro zamirišala kad sam stavljala ovoga u taj sapun, da sam na kraju tu istu kombinaciju sad stavila u difuzor, s obzirom da nema djeca još do predvečer doma, mogu se malo izguštati. I idemo izvući dobitnika darivanja. I dobitnica je Maja Katić Jelović. Wow, čestitam! I evo upravo imamo i pobjednicu drugog našeg adventskog darivanja, a to znači da je vrijeme da najavimo treće adventsko darivanje. Upravo u ovom trenutku će vam se pojaviti fotka sljedećeg paketića koji je onako turbo presladak. U opisu ovog videa će vam naravno opet biti link za prijavu, opet svi detalji od kada se igramo do kada se igramo, tako da škicnite u opis videa i obavezno se prijavite jer ovaj paketić je pre slatki. I eto, još jednom čestitam dobitnici ovog drugog paketića, pa idemo na treći. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time. I evo, sapunčići su gotovi. Skroz su se stvrnuli. Sad ih samo trebamo izvaditi van i lijepo ih prigodno zamotati. And some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Thank you.
a light, got the prettiest sight for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. Ne mogu vam opisati koliko ovo prefino miriši i koliko je ovaj sapunčić savršen, ali se veselim što ću jednoga pokloniti nekome od vas. Naime, ako želite pokušati osvojiti ovaj sapunčić, možete mi u komentare ovog videa napisati zašto baš vi trebate dobiti jedan, a ja ću nasumičnim odabirom odabrati nekoga ko će osvojiti ovaj sapun. A za prijavu na ovo iznenadno i neplanirano darivanje imate svega 3 dana, znači u opisu ovog videa gledajte od kojeg do kojeg datuma točno se igramo da ne bi pulali vrijeme ako ste možda zakasnili sa gledanjem ovog videa. Uglavnom, u opisu ovog videa škitnite, bitno je da još spomenem da nema apsolutno nikakve veze ovo darivanje sa YouTube-om, tako da, eto, ako ste pratitelj mog kanala i ako u opisu ovog videa ostavite zašto baš vi trebate dobiti ovaj sapunčić, jednoga od ova 4 sapuna koja sam napravila, poklanjam vama. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. Evo moje mrtve! Vidio gled! Bye bye! Djeca su došla doma. Mir je završio. Wow! Wow! Vozi bez muzike. Muzika na tim igračkama mi inače mozak izbija, znači ja ne razumijem zašto se te igračke rade tako glasno i s tako luđačkom muzikom, eto zbija ne kušim. A dušice moje, kako ste mi falili, već je krenulo. Brdo kad ste spavali sami. Šta nam je bilo grdo? Da, kad ste sami spavali. Pa da, pa normalno da nam je bilo ružno kad smo sami spavali. Kako bi nam bilo lijepo bez vas? Pa kako? Pa dođi. Ovo tata nosi malu Korinu. Da, tata nosi malu Korinu, to kad si ti bila mala. Ovo ti je bila prva... Ovo ti je bio prvi izlazak na kavu. Ko? Ti si to prvi put išla na kavu. Vidiš, ovo je bila Rejca kad je bila mlada. Čekaj, Vito. Čekaj, čekaj. Vidiš, tu si bila prvi put na kavi. Da. I gledaj kako si bila slatka. Jaj! Da. Ne znam za vas, ali meni zaista nema ljepšeg feelinga nego prelistat album sa zbilje razvijenim slikama. Ne, čupat! Osim kad ga Vito dohvati, pa ga krene, pa ga... Ne može. Ne može. Uglavnom, imam hrpu slika na kompjuteru i na prijenosnom hardu i na mobitelu i sve to stoji, ali najbolji mogući feeling mi je kad uzmem ipak album sa razvijenim slikama. I s obzirom da sam nedavno kupila album, zbilja moram jedan dan uzeti vremena i neke slike posložiti koje sam razvila u, ne znam, ja mislim prvoj Korininoj godini života. Imam more, ovakav bunt slika koje moram samo strpati u albume i nikako da to napravim i jedva čekam, zato kem je uvijek gušt uzeti album i prelistat. Vito, gledaj Rejcu. O, vidi Rejcu. Ovo je tvoja sjeka. Vidi sjeku tvoju, vidiš? Da, Korina. To je naša Korina kad je bila mala. I to je Korina. I to je Korina kad je bila mala. Ne znala sam puzat, da. Ne znala si puzat, da. Aha, vidiš kako je bila slatka. Pravi mali bombončić. A sad je prava mala princeza. E, molim te, nemoj s tim flomićima šarat po poru negdje, može? Neću. Okej, daj 5. Pametnica maminja.